Dobar vam dan, dragi gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 1131 novi slučaj zaraze koronavirusom, pa je tako ukupni broj aktivnih slučajeva danas 4233. Među njima je 505 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 24 pacijenata. Preminula je jedna osoba. U samoizolaciji trenutno je 17242 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 11 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o 6 muških i 3 ženske osobe iz Dubrovnika te 2 muške osobe iz Konavala. Izliječeno je 17 osoba, a u općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 14 osoba pozitivnih na koronavirus. U samoizolaciji je 491 osoba. Korona sezona redom je smanjila gubitke restoranima, kafićima i drugim ugostiteljskim objektima, no s manjim brojem gostiju male butige i mali obrti imaju manje prometa, pa samim time to znači više izloga u gradu na kojima piše zatvoreno. Troškovi naravno iz mjeseca u mjesec idu, dolaze na naplatu, prihodi su izostali i praktički su svi sad pred vratima i moraju zatvoriti ukoliko žele smanjiti svoju troškovnu stranu. Ako sad pričamo o tome kako preživjeti situaciju, po meni je hitno nužno potrebno osigurati određena kreditna sredstva, subvencioniranih kamata. Je li teško opstati u ovim vremenima? Je, jako teško. Znači, ne radi se nikako. Mi jesmo bili na strancima, ali sad je momentalno jako teško. Ako bude dogodne ovako, zatvorit ćemo sigurno. Ugostitelji nisu policajci. Isplativije je zatvoriti lokal nego uz ove mjere poslovati. Rezime je to reakcija ugostitelja, pa tako i dubrovačkih, na nove restrikcijske mjere. U novom paketu mjera su donesene neke mjere koje su nažalost neizvedive i koje će nama napraviti ogromno problem u poslovanju i rezultirati velikim zatvaranjima. Između ostalog, razmak, odnosno minimalna kvadratura po jednoj osobi od 4 metra, što eliminira u startu sve manje ugostiteljske objekte, a velikima dovodi u situaciju da će moći raditi sa maksimum 1/4 kapaciteta, što je neizvedivo. Raspisan je natječaj za zakup kućica u vrijeme Dubrovačkog zimskog festivala. Društvo grada Dubrovnika, Dubrovačka baština i povjerenstvo Dubrovačkog zimskog festivala raspisali su javni poziv za prikupljanje ponuda za zakup kućica, za obavljanje ugostiteljske djelatnosti i djelatnosti trgovine za vrijeme održavanja manifestacije Dubrovački zimski festival. Drvene kućice bit će postavljene na Stradunu, Pilama, Gundulićevoj poljani, u Uvali Lapad, Gruži i Mokošici. I to u vremenu od 28. studenog 2020. godine do 6. siječnja 2021. godine. Za ugostiteljsku djelatnost predviđeno je ukupno 20 kućica s pripadajućom opremom, dok je na Brsaljama predviđen jedan objekt za djelatnost trgovine, prigodne ponude tradicijskih proizvoda, hrane, pića, suvenira i slično. Javni poziv se provodi od 16. listopada 2020. godine, a razmatrat će se ponude koje su pristigle zaključno do 4. studenog 2020. godine. Detaljne obavijesti o uvjetima i lokacijama zainteresirani mogu dobiti u prostorijama društva Dubrovačka baština na adresi Branitelja Dubrovnika 7 na telefon 020-638-208 ili na e-mail info@dubrovackabastina.com. Grad Dubrovnik objavio je otvoreni postupak javne nabave za projekt rekonstrukcije i proširenja Lapadske obale. Predmet nabave su radovi rekonstrukcije i proširenje prometnice u ukupnoj dužini 840 metara uz uređenje parkirališnih i pješačkih površina te uređenje stajališta javnog gradskog prijevoza. Ovim projektom izmijenit će se regulacija prometa iz jednosmjerne u dvosmjernu ulicu, izgradit će se nova obalna konstrukcija i šetnica, povećat će se razina sigurnosti prometa i kvaliteta javnog gradskog prijevoza uz rasterećenje postojećih dominantnih prometnih pravaca. Predviđeni rok početka izvođenja radova je travanj 2021. godine, a rok počinje teći od dana uvođenja odabranog izvođača u posao. Dokumentacijom se kao propisani rok završetka izvođenja svih radova navodi rok od 30 mjeseci od dana uvođenja u posao. Kapitalno ulaganje u prometnu infrastrukturu u samom centru Dubrovnika ukupno je vrijedno 70 milijuna kuna, a u cijelosti je financirano fondovima Europske unije i državnim sredstvima. Odobreni prihvatljivi troškovi projekta iznose 69 milijuna 857 tisuća 603 kune i 15 lipa uz financiranje iz
kohezijskog fonda u razini od 85%, ostatak od 15% financirat će se iz državnog proračuna. Deveti DUF, Dubrovnik Film Festival, počinje u ponedjeljak. Najavljujemo ga u našoj emisiji na dnevnoj bazi od 16:30. Gosti kolegice Ines Vlašić su Igor Miošić i Miro Bronzić, a filmove iz natjecateljskog dijela festivala moći ćete gledati u programu Libertas Televizije. Putem online platforme na Vimeo će biti projekcije službene projekcije svih filmova. To će biti povezano sa našom web stranicom, a evo upravo smo dogovorili sa vašim uredništvom da će se od 19. do 25. odnosno do subote 25. i zatvaranje do subote 24. svi filmovi iz konkurencije ovogodišnjeg DUF-a moći vidjeti na programu Libertas Televizije. A može li se za vikend uskočiti umore ili ne, doznajte u vremenskoj prognozi. Promjenjivo je oblačno sa sunčanim razdobljima uz mjestimičnu mogućnost za kišu. Puše slabi i umjeren jugozapadni i sjeverozapadni vjetar, a najviše temperature zraka uglavnom su između 15 i 20 stupnjeva. Temperatura mora iznosi 22. Cavtat 17, Gruda 18, Gorica i Lapar 19, Mokošica i Župa 20, a Gruž 21 stupanj. Lastovo i Mljet 17, Ploče 18, Korčula i Vela Luka 19, a Vidi Metković 20 stupnjeva. Subota će biti promjenjivo oblačna sa sunčanim razdobljima duljim na Jadranu. Mjestimice će biti malo kiše ili ponekog pljuska, uglavnom u Dalmaciji i Slavoniji. Puhat će slaba i umjerena bura i sjeverozapadni vjetar, a u početku na južnom dijelu još jugo i jugozapadnjak. Temperature zraka bez veće promjene. I u nedjelju će prevladavati sunčano uz moguća oblačna razdoblja i lokalno kratkotrajne pljuskove. Vjetar većinom slab na Jadranu, slaba i umjerena bura i sjeverozapadni vjetar. Najviše dnevne temperature zraka u blagom porastu. Bilo je to sve u Blic vijestima Libertas Televizije. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Ne propustite središnje vijesti u 17:30 jer u njima o svim ovim temama možete pogledati nešto opširnije. Čitajte i novi broj Glasa grada, te Libero portal, a pratite i naše društvene mreže. Želimo vam ugodan nastavak ovog dana i ugodan vikend.